Nalazimo se na stadionu Rudara u, Ra u Raši i ne samo iz nogometa, nego sportskog centra sa olimpijskim bazenom i tako dalje. Teren koji ima Rudar Raša, nisu ga imali ni pura ni rijeka. Ovako travnatoh koji svemu sve predispozicije za nogomet. Povod toga, Rudar je na tom terenu igrao ravnih 10 godina, od 1945. kada je osnovan, do 1955. kada je ponovno osnivan, kada je bila fuzija Rudar i Labin. Dakle, u tih 10 godina što je radio, je postigo vrlo velike rezultate, a najveće su so mu bile svakako osvajanje dva puta prvenstveno Juliške krajine i Isto djelovanje u kvalifikaciji za ulazak u prvo savjetnu ligu u ono vrijeme za vrijeme bivše Jugoslavije. Imaju puno, puno pobjeda prvenstva Istra, Rijeka, Rijeka i kupu takmica. Međutim, 1955. godine eh, Rudar je i Labin su so se spojili. Labin je u to vreme isto postigao to da je došao isti rank kada je i Rudar. Tako je onda je došla inicijativa od Rudara, da dođe do fuzije da stvorimo jedan jaki klub koji će predstavljati Rabicinu, a ne da imamo dva kluba u isto rangu i, i tako je. Tako je, tako je bilo, 55. godine osnovan je nogometni klub koji se je zvao Rudar Raša Labin i na toj skupštini je bilo sigurno preko 150 e, simpatizera e, nogometa u, na labisri i ja sam bio izabran kao prvi predsjednik to, toga te fuzije tog to, to, kluba koji se fuzionirao. Ja sam doselio u, u bio u Rašu, negdje tamo provisao eh, 37. godine i ostao sam do 42. godine. Dakle, imao sam priliku da vidim kad je Raša bila, no, nije se zvao nogometni klub Rudar, nego Arsa. I taj klub je igrao u talijanskoj ligi. Poznao sam sve igrače, trenera, Uh, koje je bio bolji vedito i tako dalje. A taj krup je osnovan na inicijativu direkcije Rudnika jer je trebalo nešto radnicima dati. Tako da su doveđeni uh, igrače iz Griona Pule i Fiumane iz Rijeke. U toj ekipi su zelo samo jedan naš igrač, a to je bio Maroj Silić. I nakon toga, nakon te fuzije, postojao samo jedne klupi. I onda je se tako bilo odlučeno da jedna utakmica se, se igra u i druga u Labinu. I tako je bilo, jedno vrijeme je to funkcioniralo, međutim, kad je direkcija preselila u Labin, sasma je došlo do druge situacije, više Raša nije bila Raša šta je bila, se je preselilo u, u, u Labin i normalno i krup svoje vremena je postao biti nogometni krup uh, Ruda Labin. I sada, na osnovu toga, polako je počelo rekordati neke neistine, a mene su so znali zaustavljati, na ulici i reći šta je to, a jedan, jedan iz Raše koji neću spominjati njegovo ime, ovaj meni kaže vi ste ukrali rudar Raši. Ja mu kažem na osnovu čega je to Labin ukrao rudar, kada rudar je bio i rudar je biti, rudar nije prestao. on je dan dana i niko ne usporava da je rudar usno, da je osnovan u Raši, ali to ne znači da rudar je, imamo rudar tupljak Labin, to, prema tome to je rudarski klub koji će ostati vječito. I taj klub ima svoju tradiciju, ima svoje, svoje uspjehe koje se ne more nikako poreći. O, je taj klub koji sada postoji, koji sada postoji, osvojio je dva puta za redom ovaj, kup Slobodne Istre. Osvojio je puno, puno tih uh, naslova, tako da je, da ne govorimo da je organizator Kornajske rivijere i da dalje. Da. Prema tome, ja bih teo u interesu javnosti, da se, se zna da nitko toh klub nije ukrao, niti će ga ukrasti Niko ne može poreći da nogometni klub Rudar nije osvoja, osvojen, da je osnovan u Raši, i to je bilo 45. godine, normalno, i do 55. Prema tome, i danas taj Rudar postoji i postoje Mada neki misle ne, da tako nije. Bilo je pokušaja da se Rudar pretvori u nogometni klub Labin, međutim to je trajalo jako malo, a vidite kako, kako pojedinci mogu menjati historiju kluba. Mene je žao ovoga iz Raše koji je pričao o tom krađi e, Rudara, da on ne zna šta je Rudar. Prema tome ja sam tu u Raši učinio. 37. godine. Znam, hvala Bogu, cijeli ra, razvoj e, nogometa, da ne govorimo rudara cijelu njegovu historiju i mislim da sam kompetentan da kažem to je kako je rudar išao i kako je rudar danas. Rudar je bio rudar i će biti, dakle nitko ne to mora poreći, samo u interesu istine. Ne možemo širiti neistinu. Nije rudar, uh, nije rudar pokrađen, rudar je bio i će biti, njega ne može niko promijeniti. Prema tome, to je simbol, to je simbol uh, abjesine a uzmemo, nije sam nogomet, evo, uzmemo košark, košarku, imamo, imamo rukomet, labudice koje su so prošavlje, labine i tako dalje. Evo sad je, je rukometači su se To je ruda, sve je rudar, ne može se to brisati. Neko bi htio to brisati, ne može. E, kad mi meni kaže, ovaj, taj isti iz Raša mi kaže, e, mi u Raši smo izmislili nogomet. <laughs> I to je čudo. Kako je Raša izmislila nogomet? Nogomet je postoje prije nego je bila Raša izgrađena i postoje Prema tome, Raša mogu sami to reći, da je Raša posle oslobođenja jako zaslužna u Istri za razvoj sporta. To je istina. Ona je to bila glavni nosioć, ne samo na Labisi, nego u cijelu Istri i šire. Prema tome, dajmo priznanje tom rudaru, ne mojmo ga blatiti, neka on bude rudar i neka ostane kako je, kako je da, da, nam vječno, vječno živi taj naš rudar. Je stvarno, on to zaslužuje. A druga je priča oko njega, što su neki pokušali pokusali to napraviti ovo ili ono. O, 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 o nogometnom klubu rudar, odgojeno mnogih generacija koje su bile jako dobre. Niko, ko može zaboraviti braću privrat koji su tu bili izraše? Cvajnera, eh, eh, i, i niz ni drugih igrača koji su bili jako e, dobri, Mario Stilić i tako dalje. Prema tome, bilo je to igrača koji bi kamo sreće kad bi takvih igrača bilo i danas. Prema tome, Rodar je i dalje radi na tome, ali danas ne vidim da baš ima ovaj nekih ovaj talenata kako se je bilo prije. Rijek, eh, eh, rudar je dao rije, rijeke preko 30 igrača u prvom ligu. Puli isto tako jedan veliki broj. Prema tome, dakle, to imali smo čak i reprezentativca ovaj, u nogometru, to je bio eh, Anđelo Milovoj. Prema tome, ja bih oteo to sami, da na kraju kažem. Pomognemo da Rudar bude Rudar i da ne, ga, da ne, da ne se igramo s njim. Ne možemo ga bratiti jer znam da svi ne moraju voliti jedan klup, ali nije važno. Važno je postovati u noća je i reći istinu ča je. Prema tome, ja ovo što sam sve rekao, to je prava istina. Nema to da se... Da, da, da se ne, da nešto nije. Ako nekomu, ja sam uvijek spreman, ako neko nešto želi da zna, ja mu to mogu objasniti. Jer mene, mene je jako žao što danas među nama živima nema onih koji bi mogli nešto reći u tom rudaru. Jer nažalost, nema više one generacije koja je to bila, koja je to sve radila. Nema rešimo braća privatnije da nije više živ, a svi su so bili jako dobri. I dru, nije član, nije živ, nije vlači, ma sve to, to tako je.